Rijeku Dravu i njezinu okolicu mnogi nazivaju zelenim srcem Europe, a kroz Hrvatsku prolazi svojim najljepšim tokom ljubeći obale, naselja i ljude. Njeno ime dolazi od indoeuropske riječi za plovidbu, pa smo i mi digli jedra, doduše ona na 4 kotača, te krenuli njenim putem. Ovo područje nije plodno samo po jelima koje nam stavlja na stol, već i po nekim od najljepših pjesama koje nam je na poklon ostavio Petar Preradović, a s obzirom da je priroda uvijek u ravnoteži, tako se ovdje našla i jedina hrvatska pustinja. No, krenimo redom. Dobrodošli u posjetiteljski centar Dravska priča. Ovaj naš posjetiteljski centar nudi razne sadržaje koje se tiču i edukacije posjetitelja, ali također moguće i aktivni odmor. 2020. godine smo dobili nagradu Simply the Best u kategoriji Novi projekt u turizmu. Ta nagrada nam je dodijeljena zbog nekakve promicanja zapravo kreativnosti, inovativnosti i razvoja turističkih destinacija. Ovo mjesto gdje se trenutno nalazimo je naša šetnica kroz Krošnje koja se nalazi u sklopu posjetiteljskog centra Dravska priča i ona je zapravo dio jednog zaštićenog područja, to je spomenik parkovne arhitekture, proglašen još 1969. godine. O jeziku rode da ti pojam, o jeziku milom tvojem i mojem. 1818. godine upravo ovdje na svijet je došao jedan od najznačajnijih hrvatskih pjesnika, Petar Preradović. Danas je kuća Petra Preradovića posvećena životu i dijelu samog Petra Preradovića. Prati njegov životni put, vojnički put, ali i pjesnički put. Cijeli postav, odnosno kuća, je interaktivna. Znači, svi naši posjetitelji koji dođu mogu sudjelovati odnosno mogu imati puni doživljaj. Nije da samo dođu i gledaju, nego mogu pisati perom i tintom, mogu sastavljati, odnosno dopunjavati Petrove stihove. Znači, kuća koja je danas posvećena Petru Preradoviću, u početku je služila kao štacija za činovnike Habsburške vojske. Kasnije kuća je imala različite namjene, od toga da je bila lugarnica, pa čak jedno vrijeme i skladište poljoprivrednih proizvoda i onda 1968. na inicijativu nekoliko lokalnih pojedinaca otvoren je prvi muzej. Jedan od najvećih aduta Podravine svakako je hedonizam. Domaće jela ovdje pucaju okusima, draže nepce još satima nakon završenog obroka. Težački život, težački kraj je bio predstavljan gastronomski sa namirnicama koje su ljudi smatrali da je hrana sirotinje. Težački doručak gdje su se obitelji i susjedi okupljali, zajedno sjeli za stol, dogovorili posao i dobro se najeli da bi izdržali i na suncu i fizičke napore koje su morali cijeli dan izvršavati. Reakcije gostiju su raznolike, na kraju nakon degustacije oni sa oduševljenjem prihvaćaju to i pozdravljaju. Nakon jela uputili smo se dalje prema jedinoj hrvatskoj pustinji, jedinstvenom rezervatu gdje živi između ostalog preko 300 vrsta leptira. Dobrodošli u Hrvatsku Saharu, naše Đurđevačke pjeske. Hodamo stvarno po pravom pjesku. Tu su ga ljudi nekad zvali i krvavi pjesk, jer naravno da je nekad ljudima stvarao i probleme. No evo, ovaj kraj je to uspio pretvoriti u jako uspješnu i popularnu turističku ponudu. Imamo i Deve, naš mini zoo Hrvatska Sahara, koji se nadopunjuje sa posjetiteljskim centrom, sa park šumom Borik. Put nas dalje vodi do Koprivnice, gdje se u središnjem gradskom parku odvija najveći sajam naive na svijetu. Nije slučajno da su se dijela najvećih umjetnika naive našla baš u ovom kraju. Trenutno se nalazimo u glavnom dijelu galerije, gdje se nalaze najveća, najpoznatija dijela Josipova koja su proputovala cijeli svijet. Hlebinska naivna umjetnost je krenula evo upravo ovdje, dvije sobe unutra. Kad je Ivana Generalića zapravo otkrio Krsto Hegedušić i tad je sve krenulo. Ovdje se sad nalazi slika nedovršena koju su zajedno počeli slikati Ivan s lijeve strane i Josip s desne. I to je trebalo biti nešto stvarno posebno i unikatno u svijetu umjetnosti. Postoji jedna nova manifestacija koja ove godine će biti po prvi put, a to je sajam naive gdje sudjeluju isključivo slikari, naivci i kipari. Na svoju paletu dodali smo tako nezaboravne doživljaje koje obiluju jarkim bojama. Prirodno bogatstvo, bogata kultura i tradicionalne vrijednosti izražene u modernom obliku kroz naivno slikarstvo, domaću kuhinju i gostoljubivo stanovnika pružaju obilje razloga za ostanak dulje od jednog dana u šarmantnoj Podravini i Slavoniji.